Dobar dan svima. Zadnjih dana imamo zapravo aktualizirane najave raznih stranaka oko toga kako oni vide mirovinski sustav i zapravo se sve svodi na isto, a to je dakle svi bi samo izdignuli izdvajanje iz proračuna za mirovine. U ovom trenutku je to moguće. Dakle, u ovom trenutku imamo odlično punjenje proračuna, imamo velike iznose iz EU fondova, imamo visoku inflaciju koja pomaže punjenju proračuna i novce ima za sve, pa tako ima i za to. Međutim, mirovinski sustav nije nešto što se planira na iduće 2, 3 ili 5 godina. To je nešto što se planira na idućih 30, 40, 50 i više godina. Prije otprilike 20-ak godina se krenulo mijenjati mirovinski sustav u Hrvatskoj, nažalost nije se s tim nastavilo. Danas smo u situaciji da zapravo imamo mirovinski sustav koji se, ovisno da li je doba recesije ili nije doba recesije, financira oko 50% zapravo iz državnog proračuna, oko 50% iz doprinosa. Dakle, u vrijeme recesije taj postotak više iz proračuna, u godinama poput ove taj postotak više od doprinosa za prvi stup mirovinskog osiguranja. Ono što je također problem je dakle da rastu izdaci za mirovine iz državnog proračuna i ukupno iz godine u godinu, što zbog toga jer imamo sve više umirovljenika, što zbog toga jer je zapravo životna dob sve duža i umirovljenici zapravo sve veći period koriste isplate mirovine, a dakle punjenje jednostavno ne prati taj tempo. Rezultat toga je zapravo jako nizak omjer prosječne mirovine u odnosu na prosječnu plaću, gdje je prosječna mirovina svega oko nekih 37% prosječne plaće, a čak prosječna puna starosna mirovina, dakle oni koji su bili 40 i više godina odradili, to je nekih 44-45% prosječne plaće, što je zapravo jako nisko. Ono što je loše, što će se to stanje pogoršavati. Dakle, mi smo sad u desetljeću kad jako velik broj ljudi odlazi u mirovinu, međutim ne dolazi jednak broj ljudi na tržište rada i taj izuzetno loš omjer zaposlenih i umirovljenika koji je trenutno otprilike 1:1,36 će se zapravo još pogoršavati u godinama pred nama. Ono što je bitno za reći da u recesijskim godinama kada naglo padnu prihodi proračuna, zapravo eksplodira ona stavka koja kompenzira iz proračuna, dakle izdvajanje za mirovinski sustav. I to dovodi zapravo u rizik stabilnost cijelog mirovinskog sustava u prvoj budućoj ozbiljnijoj recesiji koja se dogodi. Dakle, doslovno može doći u pitanje redovna isplata mirovina u nekoj prvoj dubljoj budućoj recesiji. Stoga smo mi stranke Fokus napravili prijedloge reforme mirovinskog sustava koji bi išao u dva smjera. Jedan smjer je stabilizacija mirovinskog sustava i drugi smjer je povećanje komponente vlastite mirovinske štednje. Konkretno, ono što mi predlažemo je da se u prvom koraku napravi fond za stabilizaciju mirovinskog sustava koji bi se punio 2 ili 3 godine prije početka reforme mirovinskog sustava, a koji bi se punio iz raznih poreznih prihoda i dobiti od HNB-a, onaj dio koji se uplaćuje u proračun. Kada bi dakle taj fond se napunio do otprilike 2-3% BDP-a, tada bi se krenulo u mirovinsku reformu na način da se izdvajanje za drugi stup za drugi stup doprinosa za mirovinsko osiguranje poveća sa 5-7%. Dakle, to je povećanje vlastite štednje zapravo za 40% u odnosu na trenutno, a da se smanji izdvajanje za prvi stup doprinosa za mirovinsko osiguranje sa 15-13%. S obzirom da bi u tom trenutku već postojao dakle taj sa strane fond za stabilizaciju mirovinskog sustava, iz njega bi se dakle moglo kompenzirati ovo slabije punjenje doprinosa iz prvog stupa,
a također kada bi se dogodila neka recesija, u tom fondu bi bilo dovoljno novaca da u slučaju ako punjenje državnog proračuna nije dovoljno dobro, da se može dakle iz tog fonda pomoći isplata mirovina iz prvog stupa. Taj fond bi dakle djelovao i protuciklički. Znači, u vremenu kada gospodarstvo raste, kada je inflacija visoka, taj fond bi zapravo povlačio dio sredstava sa tržišta i smanjivo inflatorne pritiske, dok bi u vremenu kada je recesija zapravo otpuštao sredstva nazad u ekonomiju i kroz isplatu mirovina umirovljenicima bi zapravo dodatno poticao dakle lakši izlazak iz recesije. S jedne strane bi takvim prijedlogom dakle mirovinske reforme imali stabilnije i sigurnije mirovine sadašnjih umirovljenika, a sa druge strane bi dakle budući umirovljenici imali veću komponentu vlastite štednje, a samim time i veće mirovine u budućnosti. Ono što također naš prijedlog mirovinske reforme obuhvaća je kvalitetnije upravljanje i veći izbor prilikom upravljanja vlastitom štednjom u mirovinskom sustavu. Dakle, trenutno imamo tri kategorije, A, B i C u mirovinskim fondovima, obveznim mirovinskim fondovima. U određenom vremenu je obavezan prelazak iz kategorije A u B i iz B u C. Ono što mi smatramo da bi bilo dobro je dati dakle osiguranicima, štedišama mogućnost odabira, dakle da i dalje taj mehanizam postoji, ali ako oni ne žele da ih se prebaci u drugu kategoriju, da mogu to odbiti. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je prilikom odlaska u mirovinu da mogu veći postotak tražiti za jednokratnu isplatu ukoliko odabiru kombiniranu isplatu imovine. Dakle, da mogu tražiti do 25% iznosa štednje da im se jednokratno isplati. I treća stvar, dakle, da imaju više opcija za više modela isplate mirovine. Primjerice, da početna mirovina bude viša, ali da nije indeksirana, ili da početna mirovina bude niža, ali da je indeksirana u odnosu na inflaciju. Dakle, to su samo neki primjeri, naravno toga može biti još. I isto tako, ono što je izuzetno bitno, o čemu se trenutno ne priča, je dakle mirovinska osiguravajuća društva koja upravljaju mirovinom, to jest imovinom osiguranika iz drugog stupa, ali u fazi isplate mirovine, dakle ne dok rade, nego kada su već u mirovini, potrebno je dakle njihova ulaganja dodatno liberalizirati, jer trenutno imamo situaciju da zapravo postoje samo dva mirovinska osiguravajuća društva na tržištu, od čega je jedno državno, iz jednostavnog razloga jer im se trenutno ne isplati to raditi, i samim time svi mi kao osiguranici tu dakle smo u nepovoljnom položaju jer imamo manje izbora, a manje izbora uvijek znači i veće naknade koje se uzimaju. Dakle, na kraju da još jednom podvučem, ono u sadašnjem trenutku mirovinski sustav izgleda dobro. Međutim, u prvoj ozbiljnijoj recesiji će se stvarno vidjeti svi problemi koje ima, doći do izražaja to da je to jednostavno financijski neodrživ mirovinski sustav jer je premalo zaposlenih, previše umirovljenika, taj omjer postaje sve lošiji, kontinuirano se zapravo iz proračuna dodjeljuju sve veća prava i to je financijski neodrživo na dugi rok. Naš prijedlog je dakle veće izdvajanje za vlastitu štednju, povećavanje doprinosa za drugi stup sa 5 na 7%, što je zapravo 40% više za vlastitu štednju, a smanjenje prvog stupa sa 15 na 13%, ali uz fond za stabilizaciju mirovinskog sustava koji će zapravo pod jedan osigurati da se to ne osjeti na državnom proračunu i pod dva osigurati stabilnost mirovinskog sustava.